Sinoć su u Zagrebu svečano otvoreni 24. dani hrvatskog filma. Festival u novom ruhu s novim vodstvom izabranim na natječaju traje do nedjelje i prikazat će ukupno 73 domaća filma. Na otvorenju pred prepunom dvoranom Kina Europa bilo je odlično filmofilsko ozračje. Kako je danas, reći će nam Andreja Režina Grgićević. Tako je, Marta, bilo je krasno ozračje sinoć, a krasno je i danas. Kao što se može vidjeti oko mene, sve je prepuno, ljudi su zainteresirani. Dani hrvatskog filma u Kinu Europa i Kinu Tuškanac očito su pun pogodak. Sa mnom je i Zdenka Gold, organizatorica, odnosno direktorica Dana hrvatskih filma. Kako to da ste se preselili iz studentskog centra u Kinu Europa i Tuškanac? Dobar dan svim gledateljima. Pa, preselili smo se iz Kina SC, odnosno studentskog centra u Kino Europa i Kino Tuškanac, zato jer je to jedan od velikih promjena koju smo odlučili napraviti ove godine mi kao novi organizatori i da promijenimo dane hrvatskog filma kakvi su bili do sada. Znači, to je jedna od promjena lokacije na kojima se festival održava. Druga promjena je znatno skraćenje samog trajanja festivala, znači traje samo 4 dana, evo već smo u drugom danu. Trajimo znači do nedjelje. Treća promjena da imamo samo jednog selektora službenog programa, a to je Željko Luketić, a nije selekcijska komisija koja je bila kao do sada. Puno je toga što smo pripremili. Je li publika zadovoljna ovakvim pristupom? To ćemo vidjeti na kraju festivala. Ja se nadam da je. Također jedna od posebnosti koju smo pripremili je to da je službena selekcija ove godine nije koncipirana na način da dođete u kino pa gledate recimo samo blok eksperimentalnog filma ili blok namjenskog filma, već smo ju tematski podijelili. Znači gledate filmove primjerice na temu diskretni šarm demokracije ili voli me, ne voli me, i u toj onda kategoriji, znači na tu temu možete vidjeti sve filmske rodove. Nisu svi filmovi prošli u službeni dio, u program, postoji i salon odbijenih. Tako je, salon odbijenih je nešto što smo zadržali od prethodnih dana hrvatskog filma, a to je u stvari svojevrsni videobar u kojem na zahtjev možete pogledati sve filmove koji su se znači prijavili na dane hrvatskog filma, nisu ušli u službenu konkurenciju ili konkurenciju Fokus, ili nisu producenti u zadnji tren povukli. Sad ćemo pitati Željka Lukečića kako je odabrao filmove koji su prošli u službenu konkurenciju, a koji nisu prošli našli su se u salonu odbijenih. Ti koji nisu prošli, bilo je dosta čak i prijepora oko njih. Po kojim kriterijima ste birali filmove? Dakle, najvažniji kriterij za odabir filmova bio naravno njihova kvaliteta, ali smo ove godine odlučili primijeniti jedan novi kriterij, a to je budući da se dani hrvatskog filma nalaze u kalendaru između 3-4 velika zagrebačka festivala, u 2. mjesecu Zagreb Docs, u 6. mjesecu Anima Fest, u 9. 25 FPS. Htjeli smo zapravo da ovaj festival kao takav sudjeluje i komplementira tim drugim festivalima, dakle da ne ponavlja filmove. Dakle, vrlo malu prednost, dakle najbitnija dakle bila kvaliteta, ali ipak ta mala prednost bila je da li su filmovi premijerni. Mi smo dakle htjeli nagraditi filmaše koji su nama dali to povjerenje da svoj film prikažu prvo kod nas. I željeli smo zapravo da ljudi koji dolaze, publika koja ovdje dolazi, da dani hrvatskog filma se odmaknu od kategorije specijaliziranog festivala za struku i postanu zapravo i festival koji privlači publiku. A publika naravno uvijek želi gledati nove filmove i dobre filmove. Ali neki filmovi se ipak ponavljaju, neki su već svoje premijere doživjeli, neki su čak već dobili i nagrade, poput animiranog filma Marka Meštrovića koji je u Beogradu dobio nagradu i koji sad putuje i prema još jednom svjetskom festivalu kratkometražnog filma. Dakle, nije uvjet samo da budu ovdje premijerni. Ne, nije to bio glavni uvjet, ali isto vam, kad ste spomenuli već taj festival, imamo slučaj jednog filma koji je bio u Berlinu, jednog filma koji je bio vani. Dakle, o čemu se radi? Radi se zapravo o zagrebačkoj festivalskoj sceni. To je ista publika koja dolazi na Zagreb Docs, dolazi na dane, ta publika dolazi na Anima Fest i malo je vjerojatno da su ti ljudi sjeli u autobus ili avion, otišli u Berlin i gledali taj film. Vjerojatno su ga vidjeli na Zagreb Docsu, ali ne na Beogradskom festivalu dokumentarnog filma ili kratkometražnog. Dakle, uzeli smo u obzir blizinu samih festivala. Dakle, na kojim festivalima su ljudi to mogli vidjeti i da li su za neke od tih premijera morali putovati izvan države ili dalje od toga.
Dakle, to je među filmašima izazvalo malo komešanja, ali kad malo bolje pogledate shvatit ćete zapravo da je taj kriterij zrađen zapravo prema publici. Mi smo ove godine preuzeli ovaj festival i želimo da nam dvorane budu pune, a publika zaista ne oprašta reprizne filmove i to su dvorane koje su velike, koje trebaju biti pune, u centru su grada i one naravno zajedno sa svim tim drugim festivalima čine jednu ukupnu sliku hrvatskog filma koja se događa sada. Zašto dani više nisu to što su nekad bili? Zato što naprosto festival kao takav više nije smotra. Danas se u Hrvatskoj snima oko 400-tinjak kratkometražnih filmova. Ne postoji naprosto način da dani hrvatskog filma to sve prikažu. Festival bi tada trajao 2 tjedna. Hvala vam lijepa. Neki od kratkih filmova prikazat će se i bili su posvećeni sutra u kinu Tuškanac i bili su posvećeni nogometu. Iza mene je Ivana Krizmanić koja je glumila, dobar dan, koja je glumila u filmu posvećenom nogometu Razmjena dresova. Žena u filmu posvećenom nogometu Razmjena dresova, što je bilo? Pa dakle, to je jedan kratki filmić od 5 minuta gdje je situacija takva da ja igram jednu nevjestu, odnosno dakle mlada žena koja se udaje, koja je u tom trenutku na svadbi i koja sjedi za stolom sa svojim prijateljicama. A dok njen muž sa svojom muškom ekipom na drugom kraju dvorane gleda nogometnu utakmicu. I ona naravno u jednom trenutku postane jako, jako nesretna i nezadovoljna i zapravo potpuno poludi i napravi jednu stvar koju neću sad prepričavati, nego ću pozvati ljude da dođu sutra u 9 sati navečer u kino Tuškanac pa da pogledaju. Jako je zgodno. Evo, do kina Tuškanac i u kino Europa do nedjelje stignete pogledati cijeli program 24. dana hrvatskog filma. Produkcija je velika, filmovi su zanimljivi, dođite. A dio magije ekipa Hrvatske uživo donosi vam i u ponedjeljak u 16 sati i 35 minuta. Budite s nama, lijep pozdrav.